objedinjenog hitnog bolničkog prijema. Jel nam možete reći u kakvom je stanju, kako je prošla operacija, što se dogodilo? Zaprimljena je 9-godišnja pacijentica s teškom ozljedom glave koja sada zahtijeva intenzivno pedijatrijsko liječenje nakon hitne neurokirurške operacije koja je urađena danas popodne. Sami opseg ozljeda i rezultat cjelokupnog današnjeg rada, naravno intenzivnog liječenja koje je sad počelo pa će se nastaviti u sljedećim danima, znači tek protekom vremena ćemo točno moći reći opseg ove ozljede i vidjeti koje su moguće komplikacije iz toga. U ovom trenutku je nemoguće prognozirati ishod. Nadamo se naravno najbolje. Možemo li kazati da je djevojčica izvan životne opasnosti? U ovom trenutku je nemoguće uopće govoriti o tome je li ili nije u životnoj opasnosti, s obzirom da ona sedirana nakon cijelog anestezijološkog postupka, ostaće još neko vrijeme na respirator, jer je to normalna procedura nakon ovako dugotrajnih i teških operacija. Koje su vaše procjene na temelju sličnih iskustava? Koliko je vjerojatnoća da to preživi? Rekao sam, mi se uvijek nadamo najboljem, napravili smo sve u pravo vrijeme, na pravom je mjestu i vjerujemo u najbolji mogući ishod. Još samo rečenicu, ozljede ne možete definirati, što je bilo? Teška ozljeda glave, znači fraktura sa imprimatom kosti, tako da je bila potrebna jedna opsežna neurokirurška intervencija. Hvala. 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 Hvala